Splitu smo, na plaži Bačvice. Cedevita je organizirala Cedevita Beach Workout natjecanje u freestyle workoutu. Želio bih da bude što više takvih vježbališta diljem Hrvatske i da se što više ljudi priključi u to i da vide da je to kvalitetno i da mogu kvalitetno provoditi svoje slobodno vrijeme. Imala sam freestyle nastup, show, koji je zapravo za motivaciju svim ženama i mlađim dobnim kategorijama da se uključe u street workout, jer želim pokazati da bez obzira na dob i spol može se svako s njim baviti. Vrlo sam zadovoljan s organizacijom, park je odličan, ekipa je odlična, režija je odlična, stvarno sve super. Skoro 4 godine se bavim svojim sportom i zapravo svaki dan je korak naprijed u svemu, tako da evo, 4 godine se trudim za ovaj uspjeh. Treniram ovaj sport 3,5 godine polu neozbiljno, ali zadnjih 2 mjeseca sam se baš jako pripremao, 6 po tjedno, znači nikad nisam toliko trenirao. Pripremao sam se s prvakom, a znate kako se veli, prosjek ste 5 ljudi s kojima provoditi najviše vremena. I eto, valjda sam pobrao malo i te energije i došlo je 3. mjesto. Kako bi motivirao mlađe street workoutere, poručio bi im da kad krenu i kad misle da treniraju dugo vremena, a nema napretka, tek će napredak doći. Znači, bitna je ta dosljednost. Ja sam u početku imao jako puno sumnji, dvojbi, htio sam odustati, milion puta mislio sam stvarno da se ništa ne dešava, ali onda odjednom svakih mjesec dana se desi neki bum, nagli porast, kad se tijelo odmori, sve, tako da kad krenete, bitno je da radite sve vježbe sa pravilnom formom i da nikad ne odustajete.